Prošli vikend smo išli na nedjeljni ručak u piroščizmu i mogu vam reći da smo bili oduševljeni. Ljubazni konobari su nam omak donijeli lijepu graševinu od familije Kolara koja živi u blizini restorana i odmah je bila zdravica baranji. Evo smo dobili fenomenalno ogromnu domaću piliću juhu. I uz to ide kuhano meso i povrće i sve je bilo jako fino i jako svježe. I nismo mogli vjerovat kako je fino, a i koliko toga ima, čovječe. Čak i bebe je uživao u tome. Pa onda je donio konobar glavno jeleće pečenje sa krompirom, a za djecu chicken strips i pomfrit, koje vole naravno. I za Natalju je bilo rolana pileće prsa sa prilozima. Ali skoro smo plakali kad smo vidjeli šta dobivamo za desert, nekakvi nevjerojatne čokoladne palačinke sa preljevom vanje unutra i taj preljev je bio svugdje, jer djeca je pojela svaki zadnji mali komad. Tako da iskreno uživali, hvala puno piroščizma, doći ćemo opet sa djecom.